18 sati počinje Dnevnik N1 televizije. Ja sam Mila Moralić, a ovo je Vijest dana. HDZ predstavio program. Prosječna plaća 1600 eura, mirovina 750. Svakom djetetu mjesto u vrtiću. Ima li iznenađenja na HDZ-ovim listama i koji su kandidati danas pohodili Državno izborno povjerenstvo, donosimo uživo u Dnevniku. Bili smo na Baniji. Optužbe za kupovinu glasova nisu najbolje sjele SDSS-u. Bili bismo bjednici kada bismo radili drugačije. Donosimo i što o Milanoviću i Plenkoviću i općenito kampanji za izbore misle građani. Nama je to smiješno. Kao rade budali sebe. To je to. Evo, iskreno. A ovo je čista gluma. Ko više te laži ne... To je, laži su toliko očite da ne mogu se više skriti. Još se traga za malenom Dankom. Istraga i potraga sada se koncentrira na područje oko same kuće. Uživo smo u Banjskom polju. Veliki je četvrtak, uživo smo i na Hvaru, uoči tradicijske procesije za križ. HDZ je predstavio program za novi mandat. 5 stupova vizije Hrvatske za iduće 4 godine su uspješna, vitalna, pravedna, održiva i suverena Hrvatska. Najvažnije naglaske donosi Tea Mihanović. Spreman za sve izazove. Jutro, je li sve spremno? Fascikl ne izgleda baš da je potrebno. Ima. Stigao je premijer jutros na predstavljanje izbornog programa najveće stranke. Među ključnim ciljevima je povećati broj rođenih, suzbiti inflaciju ispod 2% i smanjiti udio javnog duga u BDP-u ispod 60%. Uveli bi se popusti za javne usluge, studentska satnica rasla bi na 7,81 euro, a prosječna plaća na 1600 eura. Mirovine bi se podigle na najmanje 750 eura, a plan HDZ-a je i stvoriti preduvjete za 125 tisuća novih radnih mjesta. Iako je tijekom gotovo 8 godina na vlasti, smijenio čak 30 ministara, premijer najavljuje i borbu protiv korupcije. Jer je borba protiv korupcije u našim mandatima bila takva da se ona primjenjivala baš na svakoga, bez obzira tko je, koju dužnost obavlja, koje mu ime i prezime. A koja će se imena naći na izbornim listama? A ne mogu biti svi, ne mogu biti 450. Jel ima iznenađenja? Među par simpatičnih iznenađenja su i ravnateljica klinike za infektivne bolesti Alemka Markotić, bivši general Josip Luc, sin heroja Blage Zadre. Jedno od novih imena na listi je i onoglasno govornika vlade Marka Milića. Mojih ambicija, kao što sam rekao vašim kolegama, nema. Dakle, nije to baš dobro ako nemate ambicije. Ja nemam takvih ambicija kakvima vi govorite. Dakle, budimo precizni. Ja sam odradio 2 mandata u vladi kao glasnogovornik, što je izuzetno zahtjevno. Sad sam dobio prigodu biti na listi za Hrvatski sabor, da ću svoj maksimalni doprinos. Uz HDZ stoje HNS, HDS, HSU, Marijana na Petiri HSLS. Nas izuzetno zanima klub zastupnika. Mi vrlo vjerojatno s nekim od manjinskih zastupnika ćemo dobiti klub. To znači veliku mogućnost i pozornicu da, dakle, i realiziramo ove svoje neke dodatne programe i projekte. Danas koalicijski partner Hrvoje Zekanović, a nekoć je u saborskom nastupu govorio da više neće ni pružiti ruku Andreju Plenkoviću. Interesantno je kako se meni moje riječi koje sam izgovorio prije 5-6 godina uvijek mi se nanovo vraćaju. Ok, legitimno je. Da, u političkom životu, između prijatelja se svašta kaže, ne samo prijatelja, političkih suradnika, u nekom trenutku konkurenata. Bilo je vremena i za komentiranje retorike predsjednika Milanovića. Svojim ponašanjem i zapravo retorikom je snizio razinu političke kulture na jezik rječnika. Mislim da tu nema, ne bi se trebalo ni osvrtati više na to. Predsjednik Milanović među ostalim predlaže promjene u mirovinskom sustavu. Resorni ministar kaže, to je naknadna pamet. Kažem da je kao predsjednik vlade u zadnje 3 godine povećao mirovine za 0%. Kažem da je u ukupnom mandatu povećao mirovine za svega 3% ili ako hoćete u prijevodu svega 12 eura. Sve u svemu, premijer je zadovoljan reakcijama na program. Što se tiče aplauza, bio sjajan.
Hoće li i ostati sjajan, vidjet ćemo nakon izbora. Tea Mihanović, N1 Zagreb. Idemo sada uživo do našeg Ilije Radića koji je danas pratio predstavljanje programa, sada je u Hrvatskom saboru gdje se predaju liste Državnom izbornom povjerenstvu. Ilija, čuli smo program HDZ-a. Jesu li liste HDZ-a gotove, potpuno finiširane? Ima li i kakvih iznenađenja? Liste su poznate, dakle one će biti predane tek sutra Državnom izbornom povjerenstvu. Ako se ne varam, u 13 sati je najavljen HDZ ovdje u Sabor. Iznenađenja ima. Naime, postoje iznenađenja osoba koje jesu na listama, ali postoje iznenađenja osoba koje nisu na listama. Ajmo krenuti s onima koji ipak jesu, a možda su nekima iznenađujući. Primjerice, svoje mjesto u prvoj izbornoj, na listi u prvoj izbornoj jedinici našao je glasnogovornik vlade Marko Milić. Također, tu je i stranački ministar financija koji je u jednom intervju za N1 televiziju rekao da se neće kandidirati na izborima, ali je ipak na listi u 6. izbornoj jedinici. Alemka Markotić je također pronašla svoje mjesto na listi. Tomislav Zadro, sin proslavljenog junaka Domovinskog rata generala Blage Zadre, također i Josip Lucić, bivši general, je na listi. Oni koji nisu na listi, a možda su ih neki očekivali u ovom trenutku, su primjerice Božidar Kalmeta, šef HDZ-a Zadarske županije, nema ni Marija Kapulice, dakle predsjednika utemeljitelja HDZ-a, društvo utemeljitelja HDZ-a koji je onako poznati udarnik bio u ovom mandatu, često istupao u javnost, on nije na listi za Sabor, a nije primjerice ni bivša ministrica i predsjednica zajednice žena Katarina Zrinski, Nada Murganić. Općenito, kada su u pitanju žene na listama HDZ-a, već od prije znamo da ni na jednom prvom mjestu u 11 izbornih jedinica nema ni jedne žene. Nije se popravila slika ni kad smo doznali ostala mjesta kako su popunjena. Od sve skupa 154 kandidata u svim izbornim jedinicama, HDZ je na svoje liste stavio 38 žena. Jedina izborna lista u kojoj su ispunili onaj uvjet o ravnopravnosti muškaraca i žena na listama je 7. izborna jedinica. Tu imaju čak više od onih potrebnih 40%. Tu je pola liste zauzimaju žene, međutim na ostalim listama dvije, tri, možda četiri dame su pronašle mjesto. Najviše je pozicionirana ministrica Nina Obuljen-Koržinek, ona je u prvoj izbornoj jedinici na trećem mjestu. Danas su listu svoju predali predstavnici SDP-ove koalicije Rijeke Pravde. Kao što sam rekao, HDZ će svoju izbornu listu predati sutra. Do sada je otprilike 29, odnosno sad čak evo oko mene su predstavnici Fokusa i stranke Republika, oni su upravo predali svoje kandidacijske liste, dakle 31 stranka, to nije 31 lista, nego 31 stranka, jer neke su liste sačinjene od više stranaka su za sad predale svoju listu, očekujemo sutra još 20 lista da se preda. Kako je to danas izgledalo, u prilogu je prikazala kolegica Tina Kosor-Giljević. Ni složni, stigli su predstavnici koalicije Rijeke Pravde u Sabor predati kandidacijske liste Državnom izbornom povjerenstvu. Kao prve poteze, ako dođu na vlast, najavili su smjenu Ivana Turudića s čela DORH-a, ukidanje Lex AP-a te izmjene Zakona o mirovinskom osiguranju. Ovi ljudi koji su tu pred vama jamče da će nakon 18.4. Hrvatska biti bolja. Mi idemo po pobjedu. A što ćemo i kako razgovarati nakon toga? To u ovom trenutku ne znamo. Od naših temeljnih principa odustati nećemo. HDZ nema većinu u ovoj zemlji. Nikada ju nije ni imao. Ali ima mašineriju s kojom uspijeva uzurpirati vlast. I zato je važno izaći na izbore i donijeti odluku kome povjeriti u ruke da odlučuje o našoj zajedničkoj sudbini. U koaliciji Rijeke Pravde nije i DS i PGS koji su predali liste za 7. i 8. izbornu jedinicu zajedno sa reformistima i strankom hrvatskih umirovljenika. Nakon izbora su spremni participirati u lijevo-liberalnoj vlasti, a o Milanoviću kao kandidatu za premijera ovako odgovaraju. Dakle, ovo su izbori prije svega za zastupnike u Hrvatski sabor. Kada budemo vidjeli rezultate,
ako bude mogućnost formiranja vlade, onda ćemo razgovarati o tome tko može ili ne može biti premijer. Mislim da je preuranjeno. Dakle, prije 7 dana nismo znali da je kandidat, možda da 7 dana neće biti. Domovinski pokret je predao liste na kojima dijele mjesta s povratnicima iz Brisela, Mislavom Kolakušićem i Ivanom Viliborom Sinčićem. Predati ove kandidacijske liste sa čvrstom vjerom da ćemo po završetku blagdana Uskrsa ući u kampanju i ostvariti uz potporu hrvatskog naroda, hrvatskih građana, rezultat koji će omogućiti uskrsnuće Hrvatske. A nasmijalo ih je pitanje bi li ih Milanović mogao okupiti u koaliciju skupa sa Mostom i koalicijom Rijeke pravde. Znači, imamo Rijeku, imamo Most, šta je Domovinski pokret? Domovinski pokret, mi smo... Karolina Vidović Krišto izlazi na izbore predvodeći svoju stranku Odlučnost i pravednost. Dakle, kandidate koji današnju politiku oholog vladanja i politike koja služi sebi i uskoj skupini moćnika namjeravaju vratiti u okvire zbog kojih politika i postoji. A to je služenje svome narodu. Matija Posavec predao je samostalno listu za 3. izbornu jedinicu, a u 6 izbornih jedinica ide zajedno s akcijom za promjene koju predvodi Marko Jelić, župan Šibensko-kninski. Mi stvarno želimo stvoriti jednu centrističku zajedničku opciju, drugačiju od ovog svega, jer mi nismo takvi. Nećete promijeniti stvari koristeći isti pristup. A po istom principu nastavit će se i predaja kandidacijskih lista i sutra. Svi oni koji namjeravaju utrku za novi saziv Sabora imaju vremena za prijavu do petka u ponoć. Tina Kosor-Giljević, N1, Zagreb. Osim HDZ-a, za kojeg smo već rekli da listu predaje sutra, i primjerice socijaldemokrata i njihove koalicije koji su se danas prebacili na sutrašnji termin, vrlo je interesantno primijetiti da bi sutra moglo biti i zabavno u Saboru. Naime, svoje kandidacijske liste za izbore najavljeno predaju Ava Karabatić, Ivan Pernar i osoba koja se proslavila na prošlim lokalnim izborima, Richard. Vjerujem da ga se gledatelji sjećaju. Ušao je u gradsko vijeće grada Zadra, evo ima ambicije za doći i do Sabora. Hoće li to sutra biti zaista zabavno kao što bi se moglo očekivati prema sastavu kandidata za Sabor, to ćemo vidjeti sutra i naravno sve donijeti u programu N1 televizije. Pratiti naravno od ranog jutra pa sve do navečer i dok se zapravo u ponoć ne zaključi mogućnost predaja lista. A hvala ti Ilija, bio je ovo Ilija Radić. A predsjednik Zoran Milanović oglasio se danas na Facebooku profilu i komentirao posljednji istup premijera Andreja Plenkovića. Ovaj put tema su bili inicijali AP. Naime, premijer tvrdi da ne zna što predstavljaju, dok predsjednik poručuje Plenković kaže da ne zna tko je AP, ali mi znamo. Andrej Plenković kaže kako on ne zna tko je AP, ali svi mi zato znamo tko je AP. Andrej Plenković. Plenković je zaštitnik korupcije u Hrvatskoj, pod čijom je vlašću stvorena najgora koruptivna hobotnica u povijesti Hrvatske države. Nema ministarstva, državne tvrtke ili javne institucije koje se nije kralo, pogodovalo ili barem varalo. Plenković je uzurpator koji je okupirao gotovo sve neovisne institucije naše države. A sada pod svaku cijenu želi okupirati i DORH, kako bi spriječio istrage protiv svojih ministara i najbližih suradnika. I baš zato je izabrao stranačkog dečka Ivana Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Plenković i sada neuvjerljivo i nepošteno uvjerava hrvatske ljude da žive dobro. A osiromašio umirovljenike kojima sada samo zbog izbora daje jednokratnu pomoć. Potjerao je mlade obitelji u inozemstvo jer je posla i novca bilo samo za HDZ-ovce i njihove prijatelje. Plenković je briselski poslušnik koji se nikada, ali baš nikada, nije usudio suprotstaviti ili zamjeriti birokratima iz Brisela, a za to je bilo prilike i potrebe. Nikada nije stvarno brinuo o interesima Hrvatske i hrvatskih ljudi, već samo o osobnim interesima i o svojoj vlastitoj karijeri i probicima. Plenković je još puno toga lošeg i štetnog. Nema nikakve medijske i oglašivačke mašinerije koja ga može oprati od štete koju je u proteklih 8 godina nanio Hrvatskoj. Hrvatski ljudi to znaju i samo oni na izborima to mogu promijeniti.
Nakon što je dogradonačelnica Gline i kandidatkinja SDP-ove koalicije Rijeke pravde u 7. izbornoj jedinici Branka Bakšić-Mitić, gostujući jučer u našem programu, izjavila da se na Baniji građanima u srpskim selima prijeti oduzimanjem prijevoza do liječnika ako ne glasaju za SDSS, naša Nataša Vidaković otišla je na Baniju provjeriti jesu li građani i kako postali meta političara. Teče voda u bunar, ali uzalud, jer Zora i njezin suprug već 3 godine od potresa ne mogu ju koristiti za piće, a očito nije preporučljiva niti za kupanje. Kupam se ja, ali nije to to. Djet isto mogu kupa se, pa sad velim nešto po leđima, jednom sve nešto se i šta ja znam, kada kopriva ga i... Osip. Da, osim sad valjda od te vode. Žive u zamjenskoj kući u svom dvorištu, a voda iz slavine je žuta, pa im je jedina pitka ona koju im jednomjesečno dostave djelatnici Crvenog križa. Ali 2 paketa vode nedovoljni su im za cijeli mjesec, pa kažu štede. Pa nekoga uvijek tražim onda nam povezaj, kupi, eto. Drugo ništa. U nabavku još uvijek može sam Mile, jer i on je bez pitke vode iz svog bunara, ali i bez signala za telefon i internet. Sam si je postavio satelitsku antenu da može gledati televiziju. Živi u kontejneru, a dio je nadogradio i gleda na svoju nekadašnju kuću ili ono što je od nje ostalo. To ste sami izgradili? Da. Koliko je dugo trajalo taj potkot? Oko 3 i pol mjeseca. Mm-hmm. Evo vidiš, razvodio struju, sve sam. WC sam isto metnuo u žarulju. E, ovaj stol sam izvukao iz kuće. Stolice. Ovo sam kupio, frižider sam kupio. I sve osim kreveta s madracem financirao je sa 200 eura mirovine. I nije jedini, ističe to i dogradonačelnica Gline, kandidatkinja koalicije Rijeke pravde. Upozorila je na političke igre u Glini, ali i u selima u kojima živi srpsko stanovništvo, a koje, kako se bliže izbori, sve češće obilaze pripadnici SDSS-a. Oni se pojavljuju sad za izbore i tako obilaze sam taj teren, sve obećavaju. Evo, već su počeli prijetnje, oni su znači dobili preko projekta vozila da mogu voziti te jadne ljude 3 puta tjedno, znači kod doktora da obave, plate račune i to sve. Sad su, već su prijetnje ako ne budu glasali za tu i tu opciju da se više neće voziti. Predstavljajući u Zagrebu izborni program i kampanju Hrvatska treba Srbe te kandidate u 12. izbornoj jedinici, predsjednik SDSS-a oštro osuđuje ovakve optužbe. Ako je to netko uradio misleći da radi u naše ime ili govoreći da rade u naše ime, mogu samo reći to mi ne radimo. Onaj koji tvrdi da mi to radimo, taj ne govori istinu, a bojim se i da lažem. Ne prvi put. I ne zadnji put. Kontaktirali smo SDSS u nadi da ćemo rasvijetliti priču oko ovih optužbi. Telefonski su nam odgovorili da je Branka Bakšić moć i vlast u Glini i da unatoč uznemirenosti vozača njenim optužbama ne želi ih izlagati u političkoj kampanji. Nakon našeg upita, Pupovac tvrdi, mediji su prenijeli neprovjerenu informaciju. Mediji koji su to objavili nisu imali potrebu da provjeravaju. A ja nemam potrebu da opovrgavam one koji ne provjeravaju. SDSS-ova oporba, Savez demokratskih Srba, uvjeren je međutim da jedino što ne treba provjeravati je monopol SDSS-a u srpskim institucijama diljem Hrvatske. Sigurno je da SDSS koristi poluge, sve poluge koje ima. Mnoge naše institucije, resursi i sredstva do kojih SDSS može doći nisu dostupni svim građanima srpske zajednice, nego samo naravno onima koji su u tom nekakvom krugu SDSS-a koji oni kontrolišu. Ljudi koji više od 3 godine nakon potresa žive u kontejnerima i trebaju pomoć prijevoza kažu ne žele biti dio političkih prepucavanja i sredstvo za pridobivanje političkih poena. Žele samo dostojanstven život kakav su imali i prije potresa, umjesto u kontejnerima, u svojim domovima. Nataša Vidaković, N1, Majske Poljane. U studiju mi se pridružio Boris Milošević iz SDSS-a, saborski zastupnik, nekoć potpredsjednik vlade. Gospodine Miloševiću, vrlo teške optužbe iznijela je Branka Bakšić-Mitić. Jeste li barem provjerili navode koje je ona izrekla? Gospodin Pupovac kaže nema potrebe uopće provjeravati, mi to sigurno nismo. Pa, slažem se s vama, to su vrlo teške optužbe i sam kad sam jučer vidio, teško mi je to palo da netko to, na takav način o tome govori, a mogu misliti kako je i ljudima koji su vozači, to su ljudi koji su
iz tih sela, dakle koji dijeli sudbinu ovih ljudi poput Mile Jarića, koji poznaju te ljude, koji svaki dan s njima i kad ne voze se druže i nitko od njih sigurno nije na takav način pristupio bilo kome. To bi bilo protivno svemu ono zašto se mi zalažemo. I čak i kad bi mi to htjeli, ti ljudi to ne bi na takav način napravili. To su ljudi koji žive s tim ljudima. Znači, to su njihovi susjedi. Ti vozači koji voze te ljude, to su njihovi susjedi. Dobro, je li moguće da je netko drugi? Jeste li s njima razgovarali? Je li moguće mi smo da je s njima razgovarali. Dakle, oni su uznemireni. Oni su uznemireni jer pošteno rade svoj posao i stvarno ne znamo. Dakle, ova priča, kažem, svjestan sam da je izborna kampanja i mi smo danas naglašavali na svom izbornom programu da želimo da kampanja bude, bar s naše strane će biti afirmativna, pozitivna, da želimo povećati vidljivost zajednice koja je samo 3,2% ukupno stanovništva Republike Hrvatske. Branka Bakšić-Mitić nije bilo tko, da tako kažem, na Baniji, ima neke zasluge svoje i u obnovi i među ljudima. Zašto bi širila laž? Ja, evo kažem, ja ne osporavam njen trud i niti rezultat. Ona je rekla isto da mi samo dolazimo kao za vrijeme izbora, obilazimo teren. Je, sad dolazi najljepši dio zapravo političkog posla, obilazak terena. Ali mi smo na terenu bili svih ovih 4 godine, bili smo i prije potresa na terenu. Mm-hmm. Dakle, obilazili smo te ljude. Evo, pokazali ste u ovom prilogu bunar koji nema zapravo pitke vode. Nažalost, taj bunar nije imao pitke vode, ono zdravstveno ispravne vode, ni prije potresa. Nakon potresa su rađena mjerenja, ti bunari su čišćeni i nakon toga su ispitivanja opet pokazala da ti zapravo bunari nemaju zdravstveno ispravnu vodu. Mm-hmm. Ono što je zapravo s potresom, nažalost, se dobro dogodilo je da je pružena prilika da Hrvatska postane svjesna tog dijela zemlje, da uloži značajna sredstva. Značajna sredstva su uložena, a naravno, toliko je problema da, nažalost, sve to još nije dovoljno jer brojna ova sela su zabačena, ove brojne kuće su udaljene od glavnih cesta i potrebne su velike investicije da zapravo jako teško će biti u puno ovih sela i zaseoka dovesti vodu, jer to je skoro pa neisplativo. I znam, kad sam bio na terenu, neke organizacije su znale donositi velike spremnike vode, koji zapravo su bili promašeni jer su te bake i djede, oni su koriste jako malo vode i zapravo i u tim spremnicima ta voda bi propala. Vrlo brzo postane zdravstveno neispravna. Znači, za te ljude rješenja nema što se tiče pitke vode. Kažete da je neisplativo. Pitam vas zato što niste ni vi, da tako kažem, bili bilo tko u posljednje 4 godine, nego ključna poluga Plenkovićeve vlade. Jeste li mogli više i bolje? Pa ja ću vam reći ovako, potpuno odgovorno, dakle, u zadnje 4 godine se napravilo strašno puno, dakle, nikad više se nije napravilo. Ja sam često govorio, pogotovo zadnjih godinu dana, da mi je žao što ovo sve što smo napravili u zadnjih godina nismo mogli prije 20 godina, da bi situacija na terenu i u tim selima i u tim mjestima bila puno, puno povoljnija i bolja, da bi bilo puno više naroda, da bi ti kraji bili razvijeniji, perspektivniji. Nažalost, uvjeti su se stvorili tek, mogli bi reći, zadnji mandat. Mi smo primjerice pokraj Gline, općina Dvor, završena je najveća investicija upravo vodovoda. Prošle godine Dvor Kozibrod Kostajnica, kojim je zapravo završena, povezana je potpuno zapravo opskrbljena vodom općina Dvor, što je napravljeno, dakle, tek prošle godine i upravo sam tad te riječi rekao, da mi je žao što to nismo mogli prije 20 godina. A zašto niste mogli prije 20 godina, a sad jeste? Jeste li sad ipak imali malo veće uloge? Ne, činjenica je da smo se dugo morali boriti za ulogu da imamo nekakav utjecaj u odlučivanju, što nije došlo isto preko noći. Čak i kad smo dakle, prvi put sklopili koaliciju s HDZ-om 2003. Dakle, taj utjecaj je polako rastao i polako smo postajali svjesni tih problema, dok i situacija i sa državom nije bila uvijek ta da je država bila sposobna i imala financijske kapacitete da isfinancira neke projekte. Mi smo primjerice, kad smo krenuli u projekte koji se financiraju na područjima naseljenim isključivo
nacionalnim manjinama. Taj iznos je neki bio 2 milijuna eura, pa smo ga povećali do kraja, za ovu godinu, dakle, on iznosi nekih preko 10 milijuna eura. Sjećam. Dakle, sve je moralo ići nekim svojim tijekom. Mi bi htjeli da je to išlo prije, brže, bolje, jače, nažalost nije. Nije. Sjećamo se onog savjeta vlade, one prezentacije koja je bila negdje u prosincu 21. veliki strateški plan revitalizacije Banije, 2 milijarde eura, čini mi se, u 8 godina. Koliko je do sad uloženo? Jeste li vi zadovoljni? Pa, uloženo je dosta. Ja sad ne znam financijske parametre. Znam kad obilazim sela, pogotovo recimo kad sam bio zadnji put sad nedavno, mislim ne samo nedavno, u Petrinji, obilazio Gornju Bačugu, znači tu je sve novi asfalt, dakle asfaltirane su brojne nerazvrstane ceste. Bila je donijeta odluka isto radi potresa da svi gotovi projekti infrastrukturni koji se odnose na vodovode, dakle svi vodovodi da uđu u plan Hrvatskih voda i da se s njima krene u realizaciju, ali jednostavno neki projekti trebaju vrijeme. Evo, mi smo nedavno otvorili vodovod u Islamu Grčkom koji je bio nama baš nekakav simbol srpskih sela bez vode. I to je nešto što smo prvo iskomunicirali sa premijerom Plenkovićem, kad je on postao premijer, pa koliko je trebalo od ideje pa do osiguranja sredstava, projektne dokumentacije, dok nije izabran izvođač. Znači, išlo je polako, ali je išlo. Treba vrijeme. U 7. izbornoj jedinici, zašto ne idete na kraju sa građanskom listom? I jedno pitanje za nakon 17. travnja. Jeste li vi, s obzirom na sve ove rezultate o kojima govorite, vezani sa HDZ-om? Jesu li oni prvi izbor za sastavljanje vlasti nakon? Što se tiče 7. izborne jedinice, dakle tu živi puno pripadnika srpske zajednice, građana srpske nacionalnosti, mm-hmm. koji imaju pravo glasa na rozom listiću, a mogu izabrati, dakle, na biračkom mjestu i bijeli građanski listić. Procjena stranke je bila nakon unutarstranačkih konzultacija da idemo ipak u 12. izbornu jedinicu, da ne idemo u 7. izbornu jedinicu, i sve ovo što smo unutar stranke razgovarali bi zadržao, dakle, za sebe ne bi. Kad osjetimo potrebu kao stranka, onda ćemo iskomunicirati i naše razloge zašto smo odlučili samo da idemo u 12. izbornu jedinicu, ali čvrsto smo odlučili da idemo u 12. izbornu jedinicu i da građane, naše birače, da im poručimo da se na izbornu srijedu ne boje doći na biračko mjesto i tražiti taj rozi listić. HDZ nakon izbora, prva opcija? Pa, dakle, mi smo dio vladajuće koalicije do sad bili, imamo suradnju sa HDZ-om zadnjih skoro 8 godina, dakle više od 7 godina. Zadnji ovaj mandat smo zapravo i bili u vladi. Postigli smo, po meni, stvarno dobre rezultate, a nakon 17.4. vidjet ćemo ko će biti ovaj pobjednik i s HDZ-om znamo na čemu smo u pogledu ove suradnje i vidjet ćemo, kažem. Sve je otvoreno. Mislim, znamo s kim možemo, a znamo i s kim ne možemo. Dobro. Poslušat ćemo sada zajedno još jedan dio današnje preskonferencije, pa da i to prokomentira. Mislite li da je Turudić, koji nije sjeo na svoje mjesto, jedini čovjek u ovoj zemlji koji radi protiv institucija ove zemlje? A sjedi u instituciji. Mislite li da je malo onih u ovoj zemlji koji prostore institucija koriste za političke obračune? Postoji jedan dio priče koji se tiče hrvatskih građana srpske nacionalnosti, Virovitice, uzimanja imovine ranih 90. Vi ni o čemu o tome niste ni u jednom trenutku nešto rekli. A koji je to sudac u Hrvatskoj? Koji je to zamjenik državnog odvjetnika u Hrvatskoj? Koji je to glavni državni odvjetnik u Republici Hrvatskoj?
za kojeg se to pitanje koje vi meni postavljate u ovom slučaju ne bi moglo postaviti. Hoćete tako da razgovaramo? Nemojte da tako razgovaramo. Jer ćete onda dobiti punu sliku institucije. A ja to iskustvo imam krvavo. A zašto ste onda glasali za gospodina Turudića usprkos svemu što hrvatska javnost o njemu zna? Kao neko ko ovdje apostrofira brigu za institucije i razvoj demokracije kao jedan od najvažnijih predmeta ovog programa. Kad bude prilika, vodit ćemo intervju. Uspoređujete vrijeme Martine Dalić i uspoređujete današnje vrijeme. Političke okolnosti su se promijenile, barem za nas. Tjesnac koji mi sebi širimo pruža sve više otpora. Neću reći da vi sudjelujete u tome da taj otpor bude što je moguće veći. Ali ovakvim tretmanom sasvim sigurno pokazujete da nemate osobitu svijest o tome kakav je to tjesnac za nas. I zato se nemojte ljutiti kad vam govorim o moralnom računu i moralnim očekivanjima. Nemate ih za nekoga drugoga. Ne čujemo da ih imate za nekog drugog. Razmislite sami. Ovdje sad imamo nekoliko stvari. Prvo, praktički de facto optužba svim zamjenicima državnih odvjetnika, državnih odvjetnicima, sucima da su 90-ih sudjelovali u pljačkanju i raspačavanju srpske imovine, imovine protjeranih Srba. Da, evo, meni je sad teško s moje pozicije govoriti o hrvatskom pravosuđu, ali dakle, ja prije nego što sam se počeo baviti politikom sam polagao uglavnom Srbima, povratnicima na tim pravnim pitanjima i imali i svi ti ljudi koji su se obraćali meni za pomoć su imali jako negativna iskustva s hrvatskim pravosuđem. Bilo da su osuđeni za ratni zločin i to na suđenjima koje je trajalo jedno ročište gdje bi netko rekao bio je i on tamo, gdje se njegov odvjetnik nije žalio nego bi zapravo pristao na takvu vrstu presude, do onih sudskih postupaka, dakle građanske prirode, gdje su ljudi na razno razne načine gubili svoju imovinu, što stanarska prava, što za stanove, što nekakva druga prava, radne sporove i slično. Dakle, je li vam se neko konkretno i na suca Turudića žalio? Na suca Turudića mi se konkretno nije nitko požalio. Uh-huh. Dobro, neovisno o svemu tome što smo čuli i kako kaže kolega Krešić, što postoji u javnom prostoru, vi ste se odlučili podržati taj izbor. Vi konkretno ne, bili ste suzdržani zbog situacije s optužnicom, to znamo, ali zapravo vas nismo dosta čuli. Što vi mislite o izboru Ivana Turudića? Pa, kažem vam, meni je iz moje pozicije u kojoj se nalazim teško zapravo komentirati sad izbor državnog odvjetnika, novog državnog odvjetnika, iako, dakle, moja pozicija ovisi o sudstvu. Dakle, državno odvjetništvo je tu zauzelo stav, ali sam ja smatrao da u toj stvari trebam biti suzdržan, pa bi evo i sad u komentaru bio suzdržan. Ne biste se referirali na to sve što smo imali prisutno u javnosti vezano uz njegove kontroverze i odluku vaše stranke da ga podrži? Evo, kažem, ja bi i ovom prilikom htio biti suzdržan. Kažem, imajući u vidu evo, ovo što sam govorio, da su, nažalost, građani srpske nacionalnosti sa hrvatskim pravosuđem 90-ih pa i 2000-ih, a nažalost, imam baš jedan onaj slučaj ovih dana za koji ne mogu vjerovati da se dogodio, ali se zapravo dogodio. Gospodin Pupovac govori o moralnim računima, o produbljivanju tjesnaca. Čuli smo kako se obraća zapravo kolegi Krešiću. Ako već ne možete govoriti o Turudiću, govorimo o demokratskim institucijama, možete li govoriti o slobodi medija i što mislite o izglasavanju Lex AP-a? To isto sigurno nije nešto što možemo definirati kao korak naprijed u slobodi medija. Dobro, vidjet ćemo kako će se Lex AP primjenjivati. Ono što je sigurno da je Lex, taj zakon poboljšan u smislu uvrštavanja javnog
interesa. Mi smo se tu i konzultirali oko toga sa brojnim stručnjacima. Pokušali smo ne taj zakon, ali vezano za taj zakon, zakon o kaznenom postupku, poboljšati sa amandmanom. Nažalost, nije prošao, to nije bilo baš ni zamijećeno u javnosti, ali nema veze. Evo, mislimo da... Ma ima veze. mislimo da ovaj, mi ćemo, ako budemo u prilici sudjelovati u vlasti, svakako nastaviti tu, da tako kažem, našu misiju da slobode medija i novinara poboljšamo kroz zakon o kaznenom postupku. Dobro, gospodine Miloševiću, hvala vam lijepo što ste bili gost Dnevnika N1 televizije. Hvala vama. A dvojica ljutih suparnika, predsjednik Milanović i premijer Plenković, u šestoj brzini obilaze Hrvatsku. Mi smo građane Rijeke, Splita i Zagreba pitali što misle o retorici premijera i predsjednika, o obećanjima i čemu bi se u kampanji političari trebali više posvetiti. Gospodin Željko gotovo 40 godina na riječkom korzu prodaje suvenire, nakit, bižuteriju za radnog vijeka, ali i života naslušao se brojnih obećanja, a o komunikaciji premijera i predsjednika kaže. Bore se i ja bih volio da jedan i drugi se nađu, da budu skupa, da naprave za dobrobit Hrvatske, da mladi ljudi ne idu van. Milanović od svog načina ne planira odustati, te poručuje da retorika s nasilnicima mora biti oštra. S druge strane, Plenković, kolegi iz Pantovčaka, ne pridaje puno pozornosti. Neka se malo uozbilje i ne bi htjeli mi da ih vidimo na TV onako da se prepucavaju ko mala dica iz vrtića. Cijela država nam je neozbiljna, prema tome ni to nije neozbiljno. Jer imamo ozbiljnu državu? Nemamo. Kvaliteta političkog diskursa u Hrvatskoj dotakla je prilično niske razine. Ne treba biti stručnjak da bi se to zaključilo, poručuju nam sa Splitske rive gospođe Ana i Danica. A da mi moji predsjednik i premijer se ovako ponašaju, ne samo, ja nisam bijesna, ja sam pretužna. Ma ja se smijem na sve to jer je uvezeno. Nije to ništa naše. Zapad, sjever i jug Hrvatske složni. Ni premijer, ni predsjednik ne bi položili ispit iz pristojnosti. Na razini ulice, a ne ovi na razini nekih funkcija u Hrvatskoj, kao što su premijer i predsjednik. Kampanja je oštra i mislim da će se tako i nastaviti sve do završetka. Nama je to smiješno. Ono, kao rade budali sebe. Evo, iskreno. Ispada da će građani, naravno oni koji izađu na birališta, 17. travnja birati manje zlo. Plenković je korumpirani mafijaš koji ono radi kaj hoće, kad hoće i gdje hoće. Ajde, ovaj možda drugi nije korumpiran, ali je to sve skupa tako. Zašto imate bolji dojam o njemu? Čujte, nije se do sada čulo ni o jednoj korupciji, ozike i šelcugat i išderat, eto tako. Neki svoje favorite ne skrivaju. Milanović meni osobno je draži jer je bliži narodu, konkretnije sa... A ovo je čista gluma, mislim, ko više te laži ne... Pa laži su toliko očite da ne mogu se više skriti. Od Rijeke preko Zagreba i Splita građani priželjkuju manje prepucavanja i praznih obećanja, više rezultata. Trebali bi se rješavati prvenstveno problemi koje brinu građane. Znači kako poboljšati život u Republici Hrvatskoj, kako spriječiti iseljavanje, kako zadržati ljude na radnim mjestima. Mislim da se time ne bave dovoljnoj mjeri. Više se bave nekim osobnim interesima. Nek srede školstvo i nek srede Zagreb malo više i... Pa ne znam. Nismo baš u politici, ono ne zanima nas. Privreda, industrija, malo da se vrati kakva je bila, a ne samo turizam i ne samo da služimo druge. Da bude građanima bolje, da bude umirovljenicima bolje, da porastu mirovine, da porastu i plaće na koncu, jel? Evo, to nas sve zanima. Penzije su jako male. Radiš 35-40 godina, dobiješ 300 eura, ja mislim da je to katastrofa.
Ma nema straha, bit će bolje. Čuće se to od sada i na najpopularnijoj društvenoj mreži među mladima, jer Hrvatska ima novog TikTokera. Baš sam te htio pitati, je li okej da se ja uključim na TikTok? Ništa se ne prepušta slučaju. Hoćete li zapratiti premijera Plenkovića na TikToku? Ne, nemam TikTok. Nećemo, hvala. Čini se da će se u možda najnapetijim izborima u posljednjem desetljeću voditi borba za svaki glas, te da se sredstva, ali ni komunikacijski kanali, neće birati. Hoće li biti fair kampanja? Pa da, šutnja je zlato, kad bi barem to svi shvatili. Borna Šmer, N1, Rijeka. Mi sada odlazimo uživo u Banjsko polje kod Bora. Tamo je moja kolegica Gordana Bjeletić-Arsić. Gordana, ima li ikakvih novih informacija vezano za potragu i istragu oko nestanka dvogodišnje djevojčice Danke? Treći put pada mrak da nema nikakvih novih informacija iz potrage. Najvažnije je i dalje ona da dvogodišnja Danka Ilić nije pronađena. Posljednje što smo vidjeli ovdje u neposrednom okruženju kuće iz koje je nestala, gdje je danas fokusiran taj rad policije na terenu, jeste da stiže jedno policijsko vozilo pod rotacijom i za još jedno u kome su bili vatrogasci spasioci. Vidjeli smo kako spasioci ulaze u dvorište, ali nemamo informaciju šta se konkretno tamo dešava. Tokom dana pratili smo odavde kako danas nema toliko policije, više je bilo radnika, više je bilo radnih mašina. Iz policije objašnjenje da se raščišćava teren, ali dakle bez objašnjenja zašto. Uporedo dakle i potraga i istraga, više lica, bilo je na razgovoru u policiji, niko u ovom trenutku nema bar te zvanične potvrde, nema status osumnjičenog, kako smo čuli. U policiji su davali informacije oni koji su vidjeli iz ljudi iz samog mesta, koji su vidjeli šta se tog dana dešavalo. I dalje iz policije kažu da provjeravaju bazne stanice, telefoni roditelja su i dalje na provjeri. Dakle, čekamo da vidimo kakvi su rezultati i istrage. Do danas je ovdje u samom naselju bila potpuno drugačija situacija. Kao što sam rekla, sada nema policije, nema mnogo ljudi, ima mnogo medija i dalje. Do juče stotine ljudi, pridruživali su se potrazi, ljudi iz ovog mesta, iz Bora, ali i iz cele Srbije, i bilo je, kako kažu, i više stotina pripadnika različitih službi. Evo što meštani kažu kako je to do juče izgledalo. Bilo preko, samo policije bilo oko 500. A ko zna, cela Banja i Bor, dolazili svi. Svi su tražili malo. I familija i svi. Sad čekamo i dalje lepe vesti. Pa, ko zna, tužno je to. To je bilo, reka ljudi, sve što je bilo u naselje, sve izašlo je to na gore, ljudi. I ništa ne mogu da vam kažem, apsolutno ništa. Svi čekaju da čuju lepe vesti. Da, pa kako ne bi, pa jedno kutre pa ga ne, kad te ne stane, pa i tu je teško. A ne za jedno živo biće, što kažu ljudi, ali šta ćemo, eto. Šta možemo, ne možemo ništa i to je. Dakle, i potraga i istraga u Banjskom polju, ali i u širem području, i dalje traju, čekamo nove informacije. Ovdje sa lica mesta posljednje informacije jeste da je stiglo još jedno policijsko vozilo pod rotacijom i vatrogasci spasioci. Da li je nešto pronađeno, da li ima bilo kakvih novih tragova, čekamo potvrdu. Hvala kolegici koja se javila s najnovim informacijama iz Banjskog polja. Ponovno iz naše zemlje. Izborni dan je neradni, te su poslodavci obvezni osigurati radnicima ostvarivanje njihovog biračkog prava, a oni koji na izborni dan 17. travnja budu radili imaju pravo na povećanu plaću za taj dan, izjavio je ministar gospodarstva Damir Habijan. DIP je prije nekoliko dana izdao priopćenje kojim je jasno kazao da su poslodavci obvezni na taj dan, dakle na neradni dan, osigurati svim svojim zaposlenicima da ostvare svoje biračko pravo, dakle bilo da li je to pravo biti biran ili birati.
I treća stvar koja smatram da je bitna je osnova u Zakonu o radu, mislim da je to i komunicirano strane resornog ministarstva, dakle da radnici u dane blagdana, u neradne dane imaju pravo na povećanu plaću, onu koja je određena bilo kolektivnim ugovorom, bilo pravilnikom o radu ili ugovorom o radu, ako nije ni jednim od tih dokumenata uređena, onda je to neka plaća koja je primjerena. Dakle, to je sve u zakonskom okviru, odnosno pozitivnim propisima, apsolutno propisano i potpuno jasno. Prema tome, s jedne strane, ostvariti svima da mogu izaći na biračka mjesta, s druge strane, da za one koji će raditi imaju pravo na povećanu plaću sukladno propisima. Na Županijskom sudu u Zagrebu nije danas potvrđena nova optužnica protiv bivšeg šefa JANAF-a Dragana Kovačevića i bivšeg čelnog čovjeka tvrtke Elektrocentar Petek Kreše Peteka. USKOK tvrdi da je Petek Kovačević uplaćao mito za poslove na terminalu Omišalj, kupovao dijela i druge odjevne predmete njemu, članovima njegove obitelji, prijateljima i poznanicima. Među njima su bili Ivan Turudić, novoizabrani glavni državni odvjetnik, braća Milijan i Jozo Brkić te Mario Kapulica, visoko pozicionirani HDZ-ovac. Nakon što je Kovačevića obrana jučer tražila da se iz sudskog spisa kao nezakoniti dokazi izdvoje snimke tajnih razgovora, vijeće je donijelo odluku da taj prijedlog odbija. No na odluku vijeća postoji pravo žalbe, pa će Kovačević izvjesno je uložiti žalbu Visokom kaznenom sudu. Fortenova je objavila da je izabrala najizglednije ponuđače za niz svojih poljoprivrednih tvrtki koji uključuju Belje, PIK Vinkovce, Vupik i Vinku, te da će nad njima sada krenuti dubinska snimanja. Iz neslužbenih izvora Forbes Hrvatska saznaje kako su u uži krug ušli Podravka, Žito i Osatina grupa te mađarska Mesaroš grupa. I same Fortenove danas priopćenjem poručuju kako je proces ispitivanja interesa započeo slanjem informativnog materijala na adrese potencijalno zainteresiranih kupaca. Naglasili su i kako je testiranje tržišta prošlo jako dobro. Test tržišta je kroz neobvezujuće ponude pokazao postojanje velikog interesa za preuzimanje kompanija iz poslovnog područja poljoprivreda Fortenove grupe, stoji u priopćenju. Nakon što je primila niz neobvezujućih ponuda za preuzimanje poslovnog područja poljoprivrede i obavila dodatne razgovore s ponuđačima, Fortenova grupa je pozivom određenom broju odabranih ponuđača na nastavak sudjelovanja u procesu obavljanjem dubinskog snimanja poslovanja odlučila nastaviti sa sljedećom fazom postupka potencijalne prodaje. I pred sam kraj dnevnika odlazimo i na Hvar, gdje je naša reporterka Vesela Šegvić. Vesela prati tradicijsku procesiju za križem. Vesela, što se može večeras očekivati? Tako je, Mila, tradicijska procesija UNESCO-va zaštićena nekulturna baština ovdje na otoku Hvaru odvija se već više od 500 godina, stoga ni ne čudi da ovdašnja djeca svoje roditelje ne pitaju kada je Uskrs, već kada se gre za križem, odnosno kada se ide za križem. Procesija se odvija u 6 mjesta ovdje na otoku Hvaru, kreće točno u 22 sata. Ono što je specifično za ovu procesiju su zapravo križanoše. To su osobe koje predvode ovu procesiju. Procesiju zanimljivo, za postati križanoša čeka se čak 20 godina, tako da su križanoše zapisane do čak 2052. godine. Dakle, procesija kreće u 22 sata u svih 6 mjesta. Ono što je važno znati za ovu procesiju jest da se u svih 6 mjesta hodočasnici zapravo kreću u smjeru kazaljke na satu, a poanta je da se nikako na tom putu koji traje 25 km ne smiju susresti. I ono što je specifično također za ovu procesiju je za svih 6 križanoša kada dođu u svoju domicilnu župu, dočekuju ih njihovi župnici i oni u tom trenutku noseći taj križ koji je težak između 9 i 13 kg, ovisno kako kod koje župe, utrčavaju prema svome župniku, tada kleću na koljena i dodiruju noge svoga župnika. To je posebno emotivan trenutak kod svakoga križanoše ovdje na otoku Hvaru. To je veoma poseban trenutak za njih i svi oni uglavnom jedva čekaju kada će jednoga dana postati križanoše. Kažem, zato se čeka dugih 20 godina. Popis je popunjen do čak 2052. godine. Isto tako, ono što je specifično za ove križanoše jest da oni svoju pokoru iskazuju na način da cijelu procesiju, odnosno cijeli križni put, odlučuju hoće li hodati bosi. Mi se trenutno nalazimo u Jelsi. Križanoša od prošle godine upravo je odabrao tu pokoru takav način da 25 kilometara prevali bos. Mi ćemo biti ovdje
Na otoku Hvaru pratit ćemo procesiju u 22 sata, dakle počinje u 6 mjesta i za kraj u 21.45. Očekuje se ovdje također osoba koja je cijeli dan imala dugi niz programa. Nakon dugog niza programa dolazi ovdje konkretno u svoje mjesto, dakle on je Hvaranin po ocu, premijer Andrej Plenković. U 21 sat i 45 minuta trebao bi doći u svoje mjesto, točnije Svirče, tamo će dati i izjavu za medije i nakon toga će se i sam pridružiti procesiji za križem. Sve ćemo naravno prenositi i dalje u našem Newsnightu. Bila je ovo Vesela Šegvić. A nama ostaje još pogledati vremensku prognozu Bojana Lipovčak. Duboka ciklona stacionira nad Atlantikom, zapadno od Irske i prostire se sve do Sredozemnog mora. Uz nju povezani frontalni sustavi nalaze se zapadno od Alpa, a jedan je noćas prešao preko Zapadnog Balkana i premješta se prema Crnom moru, djelujući još na vrijeme samo u istočnim i južnim krajevima Balkana. To je ovaj veliki sustav iza mene. Drugi frontalni sustav priprema se doći nad naše krajeve. Na prednjoj strani ciklone uz prevladavajuće jugozapadno strujanje po visini i u prizemlju te nastavlja se pritjecanje vrućeg saharskog zraka koji se nad Sredozemnim morem puni vlagom te nad naše područje dolazi kao vlažna topla zračna masa. Sutra vrijeme će biti pretežno sunčano uz promjenjivu na oblaku. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti oko 9, a na Jadranu do 12. Poslije podne rijetki pljuskovi mogući su u gorskim krajevima i na Kvarneru. Puhat će jak lebić i oštro, a na južnom Jadranu jugo. Najviše dnevne temperature u unutrašnjosti od 19 do 25 u Slavoniji, dok će na moru se zadržati negdje oko 20. Za vikend prognoziramo pretežno sunčano, uglavnom suho i iznimno toplo vrijeme. U istočnim krajevima unutrašnjosti moguće su i temperature do 28 stupnjeva. Slaba kiša moguća je u noći od ponedjeljka na utorak u Gorskom kotaru. Na Jadranu povremeno umjerena na oblaka uz malo kiše može biti u ponedjeljak i to uglavnom na sjevernom dijelu Jadrana. Puhać će umjeren do jak jugozapadni i južni vjetar. Ukratko, sutra sunčano, toplije jugo i jugozapadnjak. Stigli smo do kraja još jednog dnevnika. Ako ste nešto propustili, svakako pogledajte na našem portalu N1 Info i na našim društvenim mrežama. Ostanite uz program N1 Televizije. U 20 sati na rasporedu je Newsnight. Jedna od gošći našeg Ivana Hrstića je ministrica kulture i medija Nina Obuljen Koržinek.